mostovi povezuju strane. Mi smo iznad Neretve. Sa zapadne strane navijači Zrinskoga, sa istočne navijači Veleža. Ove sezone sasvim suprotna slika što se tiče plasmana na ljestvici. Zrinski na vrhu, Velež na dnu, napušta Premijer ligu Bosne i Hercegovine. Također, politički, ovaj grad podijeljen na jednu i na drugu stranu. A na sredini stup na kojem kaže Milica, moje prase, srećan sam zbog ljubavi naše na ćirilici. Jedna od češćih zabluda vezanih za Mostar jest ona o crti razgraničenja. Nije to bila Neretva, bila je to ova prometnica. Granica nema kad je u pitanju nogometni klub Zrinski. U njemu igraju 4 hrvatska državljana, još osmorica imaju dvojno hrvatsko i bosansko-hercegovačko državljanstvo. 3 srpska državljana, dvojica su sa dvojnim državljanstvom sa ovom državom. I 10 državljana Bosne i Hercegovine. Njihova vjera je nogomet. Zadovoljstvo je biti u društvu Franje Đidića, jedne od stvarnih legendi mostarskog nogometa i čovjeka koji je ovdje na stadionu pod Bijelim brijegom debitirao, tada za Velež, 1958. Vaša veza sa Zrinskim, odnosno Zrinski i Velež. Zrinski je naslijedio, odnosno došao na ovaj stadion. Da li tu još uvijek postoje trzavice u ovome gradu vezano uz nasljedstvo i teren pod Bijelim brijegom za početak? Ja sam posljednji trener Veleža pred rat. Posljednji trener Veleža. Igrali smo u Suboti, došli smo ovdje, već je ovaj stadion bio ispražnjen i tako. Ja sam bio trener, pazite, ljudi oko kluba i ljudi koji su vodili klub, od svemu tome su odlučivali. Tad je Zrinski preuzeo stadion i evo do dan danas je u vlasništvu Zrinskog, ja koliko znam, koliko sam informisan, tadašnja opština Zapad je dodijela Zrinskog 100 godina na korištenje ovoga stadiona. Pa to je tako bilo. Iako ja sam kao jedan nogometni radnik koji sam bio u napunu snage, tako došao sam kasnije u Zrinski kao trener. Znači ja sam jedini trener koji je bio trener i Veleža i Zrinskog. Možda tu još ima igrača koji su igrali od Margete, Sveškovića za jedan i za drugi klub. I evo vidite, taj Zrinski je stvarno iz godine u godinu rastao, stvarno je nešto što je Mostar uvijek imao u Veležu. Nažalost, evo, ovo je drugi put da Velež ispada iz ove naše premijer lige. Meni je iskreno žao što se to sve dešava, ali sve je do ljudi. Sve je do ljudi, vjerujte. Mi moramo biti ponosni i naše čelnike kluba koji iz godine u godinu nadograđuju ovaj stadion. Stalno se nešto novo dešava. I ovaj klub dižu na jedan visoki nivo. I dok čekamo jednu od legendi mostarskog nogometa, Blaža Baku Sliškovića, da dođe na razgovor, zamolit ćemo kolegu snimatelja Eldina Palatu da zauzme njegovo mjesto. Vas ćemo, cijenjeni gledatelji Hrvatske nogometne televizije, pitati bi li Eldin mogao proći pod Baku. Možda prije 15 godina, no tada bi i on bio mlađi. Ovo područje je oduvijek bilo rasadnik talenata, plodna je ta dolina Neretve u svim sportovima. Pa možemo li reći da onda nije slučajno što ove sezone, a vi ćete se vratiti unazad i 10 godina možda od one šampionske generacije kada je ovdje igrao jedan Brazilac, Eduardo. Nema puno stranaca, odnosno konkretno ove godine uopće niti jedan, ako ne računamo igrače sa hrvatskim državljanstvom, sa srpskim ili sa dvojnim državljanstvom. To su sve ljudi s ovog područja. Pa ovaj... Ovo tlo je zaista, tu mislim na Mostar i Hercegovinu prije svega, plodno tlo za talente. Ne treba zaboraviti da mi imamo i u rukometašu braću Karačića, jednoga koji igra za BiH reprezentaciju, drugi za Hrvatsku. Imamo trećeg brata koji je golman u nogometnom klubu Zrinski.
imamo Bojana Bogdanovića. Imamo zaista u raznim sportovima talente. Marina Čilić. No, Čilića da ne spominjemo. Ali mišljenja sam da ljudi ovdje, rekao bi, te talente olako, ne kažem olako, otpuštaju. Zašto ne bi ostao, recimo, ovaj golman Karać, zašto ne bi ostao još narednih 3-4 godine? On je perspektiva nogometnog kluba Zrinski. Ali opet se vraćam na to da oni jedva čekaju eventualno neki angažman u inozemstvu, ali sve je do kluba. Klub mora da pronađe i financije i da osigura njemu egzistenciju za naredne 3-4 godine kako bi ga zadržao. Samo zadržavanjem igrača, eksploatacijom novih talenata, klub može da napreduje i u Evropi, odnosno da pokaže nešto u Evropi. Osjeća li se ovdje da je Zrinski prvak Bosne i Hercegovine? Osjeća jako mnogo. Je li veselje? Je, na svakom koraku. I jeste li oduševljeni naslovom prvaka koji je došao u Mostar? Kako da ne. Hoćete li biti na utakmici, na proslavi? Obavezno. Tko su heroji ove sezone? Imate li nekoga koga bi istaknuli kao junaka? Pa mislim ekipa. Mislim ekipa da je zajedno na čelu sa trenerom. Mislim da je ekipa to. Koliko vas je razveselio naslov koji će se ovog vikenda proslaviti pod Bijelim Brijegom? Pa mnogo, pogotovo što klub vodi trenutno sada najbolji predsjednik do sada, Danko Šulenta, jer on je alfa i omega ovoga kluba. Svaki je dan na treningu, pogotovo ove godine kad je najjača konkurencija bila. Ja vjerujem da će Zrinski ovako nastaviti iduće godine. Mostar je i sjedište, ovo je ured hrvatskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Nećemo o politici, neki stranac je davno već rekao gdje logika prestaje, Bosna i Hercegovina počinje. Idemo mi na stadion vidjeti kakva je klupska politika. Zrinski je život i više od toga, to je i slogan kluba. Mnogi će reći u gradu kada smo pričali o ovome uspjehu da je vama Zrinski apsolutno život. A što bi onda bilo još više što možete dati za ovaj klub i otkud vam energija? Zrinski je život i više od toga je slogan kluba i svi mi koji radimo u klubu se njega držimo i njemu smo posvećeni. Slažem se s vama da je Zrinski život, a više od toga je uspjeh Hrvatskog sportskog kluba Zrinski kojeg nastojimo i želimo promovirati ne samo u Bosni i Hercegovini nego izvan njenih granica u Europi i europskim natjecanjima koja nas po 11. put očekuju. Je li uzor u tome na neki način i klub s kojim ste dugo kroz povijest već surađivali? Zagrebački Dinamo je jedini iz ovog prostora, iz ove regije koji uspijeva doći do same Lige prvaka. I koliko ste povezani sa njime trenutno, osim jednog igrača koji je na poslu? Zagrebački Dinamo je uzor svim klubovima, ne samo u regiji, koji su nekad ranije igrali protiv tog kluba. Oni su pokazali da se može napraviti uspjeh ako se ima vizija, ako se ima želja i ako se hoće raditi. Svaka čast gospodinu Mamiću na onome što je uradio za taj klub i na onome što taj klub danas predstavlja. To je značajno ime u evropskom nogometu. Toliko puta u Evropskoj ligi prvaka, to nam može biti samo put i vodilja da je to moguće napraviti. Nažalost, u ovom trenutku naši financijski kapaciteti nisu takvi da možemo obećati nešto što je Liga prvaka, ali prolazak u treće pretkolo ove godine bi bio minimalni cilj koji smo sebi postavili i ako bude sreće sa žrijebom, nadam se da ćemo to i ostvariti. Sve nakon toga će ponovo ovisiti o žrijebu, ali ja u svaku utakmicu koju Hrvatski sportski klub Zrinski igra ulazim sa namjerom da pobijedimo i da na kraju zajedno sa našim simpatizerima to proslavimo. Može li uprava, može li klub osigurati ostanak određenih, možemo reći čak i dragulja ili onih koji su se nametnuli kao nositelji igre, 19-godišnji vratar Karačić koji na neki način će sigurno biti privučen nekim atraktivnim ponudama izvana, a velika je perspektiva.
Hrvatski športski klub Zrinski, nažalost, se najvećim dijelom financira od vlastite aktivnosti. Znači, vlastita aktivnost je plasman u europska natjecanja i prodaja igrača, da je malo grubo nazovemo prodaja, transferiranje, rađe bih rekao. Goran Karačić je sigurno veliko golmansko ime u ovom trenutku, a pravo će tek postati. On je dragulj koji je u izlogu kluba, skupa s njim i naš reprezentativac Bosne i Hercegovine, Daniel Graovac, mogu reći da su najzanimljiviji nogometnom tržištu. Također, Jasmin Mešanović, naš najbolji strijelac, Ognjen Todorović, po ocjenama mnogih, naš najbolji igrač protekle sezone. Tako da ćemo sigurno nešto na tom planu uraditi, ali sve sa namjerom da stabiliziramo i financijski ojačamo klub. Znači, nećemo raditi rasprodaju ni u kom slučaju, imat ćemo respektabilan sastav i za narednu sezonu, gdje nam je svima u klubu namjera ponoviti uspjeh iz ove i ostati prvak i sljedeće natjecateljske sezone. Ovu je Zrinski završio očekivano, triumfalno, 11. domaćom pobjedom, 2-1 protiv prvog pratitelja Slobode za 7 bodova razlike nakon 30 kola. Na ovom lokotu nema imena. Jedno bi ime inače stajalo na njemu. Ultras, pred pubom smo koji je zatvorio vrate, dakle bilo bi nam bitnije da znamo novu adresu. Navijači i onako nisu skloni stati pred kamere, pa pitanje bismo li dobili kakvu izjavu navijača HŠK Zrinskoga. U svakom slučaju, vrijeme je to koje je pokvarilo klubu organiziranu proslavu u gradu, jer kiša praktički neprekidno pada. Kakav je vaš imidž kod navijača i koliko tu još treba raditi, jer znamo da navijači ponekada imaju, kako bi rekli, žute minute? Ultrasi su najbolja navijačka skupina u Bosni i Hercegovini sigurno, a vjerujem i šire. Njihova vjernost i odanost klubu prevazilazi granice očekivanja i normalnog. Reći ću vam primjer da smo ove godine u europskom natjecanju igrali u Armeniji 4000 km daleko i imali smo njihovu potporu. Oni imaju svoj kodeks ponašanja. Mi kao uprava kluba niti možemo niti želimo utjecati na njihov način rada. Nije nam drago kad moramo neku kaznu platiti radi pirotehnike, međutim to su uobičajene stvari koje su u nogometu postale svakodnevna pojava. Bitno je da vole klub, da klubu žele najbolje i za mene je to sasvim dovoljno. U nogometnom klubu Zrinskog za svakog igrača, bez obzira na nacionalnost, na vjeru su otvorena vrata. Naravno, navijači ga posebno prihvate ako on za klub daje maksimum, ako ono što se kaže ostavlja srce na terenu, i to je ono što krasi ovaj klub. Sami naziv kluba kaže Hrvatski športski klub Zrinski. Znači, to Hrvatsko je važna i presudna odrednica ovoga kluba, ali u naš klub su dobro došli igrači svih nacija. Bitno je da su spremni i hoće igrati pod našim grbom. Naravno da tu nema nikakvih problema, da momčad djeluje jedinstveno i da niko ne prebrojava krvna zrnca. Mislim da je to vrijeme kad je to predstavljao problem iza nas i mislim da takvo vrijeme više ne treba niti da se ponovi. Vučina Šepanović, dobitnik ste trofeja, Filip Šunjić, Pipa, pa koliko je to zadovoljstvo dobiti na ovom terenu u Mostaru? Pa dobro, prvo bih vas pre svega pozdravio i poželio dobrodošlicu. Možda ono svi kažu sunčan Mostar, ali danas vas je sumorno vrijeme sačekalo. Pa dobro, sigurno da sam zadovoljan odabirom navijača i mislim da je to za svakog igrača neki posticaj za neko naredno iskustvo bilo gdje, bilo u Mostaru, u Zrinskom ili nekom drugom klubu, da da svoj maksimum, jer ipak na kraj krajeva nogomet se igra radi publike. Vruć teren, kažu ovdje u Mostaru, ali titula je možda došla sjajnim partijama na gostovanjima, odnosno sa 10 pobjeda. Gdje je bio ključ sezone iz vašeg kuta? Pa dobro, sigurno da nam je utakmica sa Širokim Brijegom okrenula pa neki tok, ispisala kako bi trebalo da se odvija dalji deo prvenstva. Pa svaka je bila ključna po meni. Najmanje smo grešili
igrali smo najsigurnije ovaj drugi deo sezone i mislim da smo zasluženo stigli do naslova prvaka države. Jedna specifičnost, doduše ima još naravno klubova u Bosni i Hercegovini, je da zapravo nema stranaca. Ili se možda vi osjećate kao stranac, rođeni ste u Prištini, nacionalnost je Republike Srbije? Pa dobro, sigurno da veći dio karijere sam u Bosni i Hercegovini, tako da se ni ne osjećam. Ovdje sam već četvrtu sezonu, više me igrače zafrkavaju gore da sam pravi Mostarac po nekim, ajde neću reći, ali nekim psovkama, nazovi tako. Pa dobro, sigurno da se ne osjećam isto govno područje. Narod je živeo kako je živeo i ranije, sad je to neka normalizacija, tako da zadovoljan sam i fino se osjećam u staru. Pero Stojkić nije slučajno kapetan Zrinskoga. Prije ove sezone dva naslova u ovome klubu i to je velika trofejna karijera pod Bijelim Brijegom. Što vas je učinilo uspješnima od ostalih? Je li to bila i neka čelična volja i vjera da možete u nizu dobivati utakmice sa minimalnim rezultatom pobjeđivati, a i one tri ste izgubili minimalno? Pa naravno da nas je vjera u sebe i strašno dobar kolektiv smo koji normalno i imamo jedno zajedništvo u slačionci. Ja mislim da je ono, rekli smo svi zajedno, imamo ekipu, najbolja smo ekipa u državi i naravno da smo uspjeli na kraju. Daniel Stojanović, zamjenik je kapetana novog prvaka Bosne i Hercegovine, zapravo bez poraza u tih 15 zadnjih utakmica. Tako je, zadnjih 15 utakmica nismo izgubili. Borili smo nekoliko rekorda ove godine, pobijeli smo 10 utakmica u gostima. Nismo pod Bijelim Brijegom cijelu sezonu, nismo ni izgubili utakmicu, tako da ali sve bi to palo recimo u vodu da smo jednu utakmicu kiksali, ali mi na svu sreću nismo ni jednu utakmicu kiksali i na kraju smo sasvim zasluženo osvojili prvenstvo. U jednom trenutku možda se nije sve činilo tako blistavim. Pogled na statistiku govori da ste između 19. rujna i 3. listopada prije one reprezentativne stanke imali svojevrsnu krizu. Tri poraza, jedan neriješeni rezultat, ispadanje na 11-terce ovdje u šestestini finala Kupa od Sarajeva. Što se dogodilo da ste se vratili? Pa, tako je, tu nam se desila ta neka kriza, ali smo mi željeli smo ove godine ići na tu duplu krunu. No, nažalost, u dve utakmice bili smo i bolja ekipa od Saraja, sve, ali ispali smo na penale, što je stvarno ono sreća, lutrija. Ali, kažem, taj kolektiv i to neko prijateljstvo nas je uzdiglo da budemo još jači, da neke pouke naučimo iz toga svega. Na kraju smo se i podigli i počeli smo pobjeđivati i poslije toga više nismo izgubili utakmicu nijednu. Je li vas trener sada vježba dodatno 11 terce jer drugu godinu zaredom u kupu ispadate u toj lutriji? Pa baš tako. Nažalost, prije toga nam se desilo da smo ispali od armenskog Širaka u kupu UEFA utakmici gdje smo bili puno bolji protivnik, gdje smo u 96. minuti dobili gol i poslije toga nam se isto tako valjalo podići ekipu i sve, no uspjeli smo i poslije toga. A znate kakvi su 11 terci? 11 terac promaši i Messi i Ronaldo, tako da to je baš stvarno sreća. Kakav dan bude, kome bolje ekipi, ta ekipa pobjedi na penali. Goran Karačić može proslaviti prvi naslov prvaka Bosne i Hercegovine. Siguran sam da je to veliko zadovoljstvo, iako je tu bila i velika odgovornost, bačen u vatru s 19 godina među vrata, među branke i odmah jedna rekordna sezona, samo 16 primljenih pogodaka. Čestitke. Hvala vam puno na čestitkama. Sigurno da nije bilo lako. Bio sam našten sa svojim suigračima tek kada sam upao u vatru. Kao što ste reklo, kada je Ratko Dujković otišao, sve se desilo u 3 dana. Stao sam na vrata uz pomoć svojih suigrača, svoje obitelji i moje braće. Uspio sam da najbolje odradim u mojoj mogućnosti sezoni i to mi je uspjelo. Sada se već neka poznata lica BH nogometa boje da ćete vi rano i otići kao što ste rano dobili priliku. Pa sigurno da postoji mnogo priča i solucija, ali za sada želim da odbranim Ligu prvaka sa Zrinskim. A na kraju ima je želja da napustim BH nogomet, jer ako budemo realni da neku bolju karijeru da napravimo, moramo ići negdje u inozemstvo. Koji vam je golmanski uzor? Pa Manuel Neuer sigurno. I možda Gigi Buffon je bio nekad prije, ali sigurno Manuel je sad uveo nešto novo u radnicu.
Goran Zakarić, 23 godine, prvak Bosne i Hercegovine u dresu Zrinskoga, a zapravo na posudbi iz zagrebačkog Dinama. Imam još do 31.5. taj, ajmo reći, ugovor koji sam obavezan da odradim ovdje u Zrinskom, znači neke moje dalje ambicije, sigurno da sam i pričao sa ljudima u Zrinskom, sa upravom, tako da ću morat prvo sa bratstvom matičnom kluba, to je Dinamo, da porazgovaramo i da vidimo da li možda ima nekakva druga solucija za vani ili negdje u Hrvatskoj ili moj povratak ponovo u Zrinski, tako da sigurno to ćemo ostati još na razmatranju jer nija ono, točno nisam siguran kako će to sve izgledati. Kako vam se čini europska perspektiva ove momčadi bez obzira s vama ili bez vas? Možemo parirati mnogim ekipama. Ja ne kažem, evo prošle godine su oni igrali, su igrali sa Mariborom tu isto kvalifikacije za Ligu prvaka gdje su odigrali veoma dobre dve utakmice. Nažalost izgubili su tu utakmicu u Mariboru 2-0 i nisu prošli dalje. Ali kažem, eto došao jedan Maribor koji je igrao skupine Lige prvaka, tako da sigurno kažem, radimo dobro, treniramo dobro i sigurno da i mi zaslužujemo neki respekt od tih drugih ekipa, ajmo reći. 23-godišnji Jasmin Mešanović, najbolji strijelac prvaka šampiona Zrinskoga. I to u sezoni kada je glavni takmac bio klub iz rodnog grada, pa je li bilo je to velika borba protiv Slobode? Pa sigurno da jeste, jedna velika borba, to mi je bio jedan veliki motiv da u dresu Zrinskog odigram što bolje i da postignem što bolje rezultate i svoje i ekipe i naravno evo na kraju smo uspjeli biti prvaci što je bio naravno i cilj svih nas. Prošloga ljeta zapravo došli ste iz Osijeka, potpisali ovdje dvogodišnji ugovor, znači planovi vas vežu u Zrinski. Usporedba u razini kvalitete između Hrvatske lige i BH lige. Pa sigurno da je Hrvatska liga malo jača i mislim bolji rad u hrvatskim klubovima. Tu imamo Dinamo Rijeku, Hajduk koji su stvarno klubovi top. Dok mislim da u Bosni i Hercegovini se pravi jedan veliki korak prema tome smanjenje lige i mislim da će za par godina kvaliteta između HNL-a i Premier lige Bosne i Hercegovine biti približno ista. Prošlo je više od 3 godine kada je gost ovdje slavio pod Bijelim brijegom, to je bio zenički čelik. Da, Ognjen Todorović, šampion iz Zenice, kako je biti ovdje u Mostaru? Pa u Mostaru mi je zaista prelijepo i lijepo sam se uklopio, evo godinu i pol dana sam ovdje i zaista sam i sretan i ispunjen ovdje i zaista mi je sjajno. Navijači u gradu, svi govore da je zapravo ovaj rezultat sjajnog momčadskog duha, pa potvrdite nam to. Pa da, upravo tako, nije se isticao pojedinac, u svakoj utakmici se izlazio kao pojedinac neki, međutim sve zajedničkim radom, trudom i borbom i zalaganjem smo postigli ovaj rezultat i tako da sam veoma sretan i hajmo reći presretan što smo uzeli titulu. Važno pojačanje, možda možemo reći karika koja je bila potrebna, ne kažemo nedostajala, Zrinskome u pohodu na ovaj šampionski naslov je Nemanja Bilbija. Pa jeste, evo došao sam iz Splita, kao što rekli u februaru, osvojili smo titulu, ekipa je stvarno jedna dobra, neću nikoga da izdvajam, stvarno su momci sjajni i mislim da smo zasluženo to osvojili. Je li bilo lako uklopiti se, ipak je u pitanju i različita liga, iako vi jeste iz Bosne i Hercegovine? Pa ajmo reći da nije, ali opet bio sam tamo eto, u Hrvatskoj pa sam došao ovdje na pola. Tako da, ali ti momke znam jedno 80%, tako da mi je trebalo vrlo malo da se prilagodim. Sigurno će onima, uvjetno rečeno, praznovjernima navijačima i onima koji vole Zrinski biti drago što je sa Stevom Nikolićem ugovor klubski vezan još jednu godinu, jer vi ste čovjek koji donosi naslove, jednostavno se ti trofeji lijepe za vas. Jeste, pa naravno, i tako ispada da se lijepe titule. Prva je bila u Modriči, pa sam sa borcem osvojio iz Banja Luke, poslije toga sam otišao u Mađarsku, tamo osvojio se Debrecenom duplu krunu i onda se vratio ovamo u Bosnu u Zrinski, tačnije, i evo, već druga titula. Naravno, sa Modričom je prva uvijek stvarno posebna. U Banja Luci se, recimo, kad se slavila titula, taj dan mi se rodila i čerkica i to je ono, baš bilo duplo slavlje. A ova posljednja mi je na neki način
isto posebna, jer sam oborio taj rekord, eto, lijepo je biti rekorder, pa kakav god. Krešimir Kordić najbolji je klubski strijelac Zrinskoga od osnutka toga kluba, a nastupao je i u Posušju te u Širokom Brijegu, dakle u najljučim lokalnim rivalima. Pa pitanje koliko je bilo teško ove sezone i kao iskusni veteran, ajmo reći, ove Bosansko-Hercegovačke lige, doći do ove titule? Pa mogu reći da je bilo stvarno teško, pogotovo što liga nikad nije bila izjednačenija, tako da vidjelo se i po našim rezultatima. Dosta utakmica smo dobili, ajmo reći, tim nepopularnim rezultatom 1-0, kod Dinamo nešto. Tako da i to pokazatelje je bilo jako teško, ali eto, na kraju smo uspjeli i to se uskoro zaboravi. Bitna je samo titula i ništa više. Čestitke na naslovu prvaka, prvome velikom trofeju u karijeri Vinka Marinovića. Pa koliko je dobar osjećaj biti ovdje na čelu ekipe i osvojiti Premier Ligu BiH? Mislim da smo ove sezone odigrali zaista jednu dobru sezonu i koliko sam bio dobri govori sigurno i taj podatak da smo morali srušiti veliki broj i premijerligaških rekorda, što govori da su i druge ekipe koje su bile sa nama u toj utrci za prvo mjesto davale svoj maksimum. Evo, tek predzadnje kolo smo uspjeli obezbijediti tu titulu i sigurno da mi je izuzetno drago da je Zrinski postao klub koji ima prvi četiri titule nakon osnivanja, znači Premijer lige Bosne i Hercegovine, da je to prvi klub sa četiri titule i to mi je sigurno jedno, tako kažem, velika satisfakcija. Kada bismo gledateljima u Hrvatskoj pokušali dočarati stil igre i vašu nogometnu filozofiju, ako nisu gledali utakmice Zrinskog od prve do 90. minute, bili to bilo bliže onoj filozofiji Atletico Madrida ili Barcelone ili negdje između? Pa gledajte, nije ni jedno ni drugo, mi smo ipak, možda nismo toliko bili, da kažem, efikasni po nekim utakmicama. Imali smo mi dosta utakmica koje smo riješili rezultatom sa 1-0, ali isto tako moram reći da smo mi u 90% slučajeva imali loptu u svom posjedu, znači više nego ostale ekipe. Jednostavno, kažem, možda je malo falila ta bolja završnica, da to možda nekad i prije riješimo, ali sve u svemu, kažem, bili smo zaista zato i čvrsti od zada i možda smo se malo tu i više trošili i to je sigurno jedan od razloga. 10 pobjeda u gostima je bilo praktički nemoguće u Premier Ligi Bosne i Hercegovine. Sada je Zrinski ostvario i taj rekord ove sezone. Zašto je tada taj kult domaćeg terena bio izraženiji? Jesu li tu, uvjetno rečeno, suci pomagali domaćinima? Pa pazite ovako, kako god raste nogomet u Bosni i Hercegovini iz dana u dan, diže se na jedan viši nivo, tako i suđenje postaje veoma profesionalnije i odgovornije, tako da nije nikako iznenađenje da gostujuće ekipe dobivaju bodove i tako. Jer usporedno s vremenom sve se razvija, pa normalno i sudačka organizacija koja je. No vratimo se na premijernu titulu Zrinskoga. Vi ste bili iza toga uspjeha prije 11 godina. Prvo mjesto, 13 pobjeda pod Bijelim Brijegom, 2 remija, gole razlika ovo o čemu ste sada pričali, 35-8, a sa 6 pobjeda u gostima i 2 remija bili ste najuspješnija momčad koja je igrala na strani, 10 bodova ispred Željezničara, naslov je bio osiguran puno prije kraja. Evo, ja sam puno toga statistički rekao, vaš šlagvort, odnosno dojam. Pa istina, imao sam izvanrednu ekipu, imao sam izvanredne pojedince. To sam uspio posložiti, prije svega veoma dobro fizički pripremiti. I taj, razbili smo taj kompleks stranog terena, igrali smo svugdje napadački i zato ti uspjesi nisu bili slučajni. A godinu dana ranije, jedan od najslabijih plasmana kluba, 11. mjesto, ovdje igrao, možemo reći, najveći igrač trenutno hrvatske nogometne reprezentacije, Luka Modrić. Tada je imao manje od 17 godina i vi ste bili ovdje. Kako se Luka tu uklopio? Jer dobio je i nagradu za najpožrtvovnijeg igrača i za miljenika navijača. To je činjenica, istina. Pazite, velika škola Lukina je bila seniorski početak u Zrinskom i Bosansko-Hercegovačka liga.
Mi smo daleko agresivnija liga od Hrvatske, mi smo daleko oštrija. Nemamo, to su startovi tako. Doživio je neprijateljstvo na terenu u punom smislu te riječi. Pa Bože moj, pazi, to je jedna maksimalna borba. I tu je Luka naučio da se ranije oslobađa lopte, da se kreće u prazne prostore, da izbjegava startove. I mislim da je to velika škola bila Lukina, koji je kasnije samo prošao kroz Dinamo, otišao u velike klube i danas je jedan od najboljih veznih igrača igra. I drago mi je da sam bio tom čovjeku i trener i ponosim se s njim, jer je stvarno jedan izuzetan momak, jedna izuzetna ličnost, a garancija je uspjeha. Evo vidite, čovjek igra u najboljem klubu na svijetu. Sigurno da u svijetu ima ne tako skupih mladih igrača, treba ih istrpiti, treba ih dovesti. Samo ću vam navesti primjer. Kada sam ja bio trener 2005. i 2006. u klub je došao Lamine Diarra, kojeg su nakon 3-4 treninga ljudi koji su bili nazočni na tribinama i gledali trening već otpisali. Ja sam u njemu vidio nešto. Rekao sam ovog dečka, bez obzira što nije pokazao ništa na ovaj par treninga, treba zadržati, bit će od njega nešto. Da bi se on kasnije uklopio, radio, otišao u Partizan, iz Partizana otišao u Portugal, iz Portugala otišao, evo, igra u Antaliji, u Turskoj, najbolji strelac Antalije. Znači, biti u tome da ljudi imaju strpljenja s tako talentiranim mladim igračima, a ne da ih se otpisuje nakon par treninga. I vjerujem da je uprava svjesna toga i da će ustrajati u eventualnom dovođenju nekih stranih igrača u nogometni klub Zrinski. Što je sa migracijama s jedne obale Neretve na drugu? Ako omladna može to prihvatiti, da omladna prelazi, sad opet možemo reći, sa istočne na zapadnu stranu ili sa zapadne odlazi na istočnu i druže se, zašto se ne bi i igrači mijenjali? Ovo istočna i zapadna ja ne volim koristiti, za mene Mostar jedinstven grad. Nažalost, neko je prije to podijelio na istok i zapad, ja ga ne dijelim i zato mislim da u gradu ovome i u ovoj široj okolici postoje ljudi kao ja koji razmišljaju kao ja i jednog dana igrač Zrinskog bez problema, vjerujem, može otići u Velež ili iz Veleža doći u Zrinski i bit će primljen isto kao da je domaći igrač. Kad se dogodi incident između navijača Sarajeva i željezničara, mediji to protumače kao incident baš takav, između navijača Sarajeva i željezničara. Dok ovdje incident između navijača Zrinskoga i Veleža se tumači kao međunacionalni sukob Hrvata i Muslimana. Mediji tome doprinose, definitivno. I nadamo se da će ova priča u altruističnome smislu pomoći da mostovi zaista budu ono što i jesu, da spoje ljude. I da neće mnogo Neretve proteći ispod njih dok se to ne promijeni.